Aj, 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 aj! Pod punom se spremom treniralo jutros na pomoćnom terenu Pulskog stadiona. Bude li na subotnjoj utakmici kao na treningu, dilema nema. Očekujem jednu žesticu, mislim ne što se tiče viskija, nego jednu žesticu na terenu. U redovima Istre konačno su bez ozljeda, no ne i bez problema. Malo nas je poremetilo to što, što smo ostali bez tog Franjića, kojeg na kojeg ne možemo računati, nažalost. Znamo da imamo Znamo da ima tu, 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 tu nesreću prometni udes. Poremetilo je to i na padačku liniju, no Pamić sastav momčadi i taktiku protiv Dinama već ima u glavi, ali ne otkriva mnogo. Biće rotacija. Evo, biće puno rotacija, primijetit ćete u ovih sljedećim utakmicama zato što ću mijenjati sustav igre i, i prilagođavati se na neki način. Mislim da je na njima veći pritisak ovaj, nego na nama. Oni idu svaku utakmicu na pobjedu i u njih je takva atmosfera di uvijek Uvijek mora biti pobjeda, tako što utakmica bude odlazila kraju, to će njima biti ovaj tež naravno ako bude rezultat povoljni za nas. Utakmica u subotu na Pulskom gradskom stadionu počinje u 15 sati. Policija i organizatori publiku pozivaju da mjesta na tribinama počinju puniti dva sata ranije. Nakon subotnjeg ogleda s Dinamom, Istru već u utorak čeka nova utakmica, državnog kupa i to na gostovanju sa Zadrom.